Jedan od problema koji su stručnjaci u Zavodu za javno zdravstvo uočili je konzumiranje nikotinskih proizvoda među mladima. Prema zadnje provedenim anketama, ovisno o dobi i spolu, cigarete je u zadnjih 30 dana konzumiralo od 17 do 20% učenika. Duhan je, znači, teška i opasna ovisnost zbog toga što ima vrlo jak ovisnički potencijal. Osobe koje počnu konzumirati duhanske proizvode već nakon nekoliko tjedana postaju ovisne o njima. Kada je riječ o mladim ljudima, to vrijeme se još više skraćuje. Novi je trend među mladima i upotreba e-cigarete. 13% učenika u dobi od 16 godina reklo je da je konzumiralo te cigarete u zadnjih 30 dana. Kako ističu stručnjaci, lažno je mišljenje kako su one manje štetne od konvencionalnih duhanskih proizvoda. Mladi ljudi ne puše samo cigarete, znači ove obične cigarete koje imaju u sebi duhan, nego mladi ljudi danas i to vrlo rano počinju pušiti i e-cigarete koje se također reklamiraju i reklamiraju se na pogrešan način, da su manje štetne nego ove obične cigarete, također ima raznih okusa kako bi se opet privukli mladi ljudi, znači ne znam, nekako šumsko voće, mentol i slično. Ipak, mladima i djeci treba ukazati na štetnosti pušenja. Duhanski dim, došao on iz konvencionalne cigarete ili e-cigarete, i dalje čini štetu na dišni i kardiovaskularni sustav. Također, ističe stručnjakinja, za mlade postoje i druge opasnosti. Vrlo često u fazi eksperimentiranja, pogotovo znači kad govorimo o adolescentima, to kreće se obično sa cigaretama, pa onda kasnije prelazi interes na alkohol, pa ih zanima kakve su, šta su to psihoaktivne tvari, tako da preventivne akcije moraju biti upravo usmjerene u tom smjeru. Zato svakog 31. svibnja obilježavaju dan bez duhanskog dima. Ova je inicijativa započela od 2003. godine, a koristi se korizmeno vrijeme kako bi potakli pušače na prestanak ove po zdravlje opasne navike. Nama je nekako cilj da kroz ovakve akcije, znači obilježavanje i Hrvatskog dana bez duhanskog dima i Svjetskog dana nepušenja 31. svibnja, da probamo doprijeti, znači, mladih ljudi i da im osvijestimo biti koliko taj duhan može biti potencijalno štetan za njih, na koji način im se može ugroziti zdravlje i koje sve posljedice, znači, može za sobom vući. Tako svake godine pred korizmu često održavaju predavanja i tribine kako bi mlade osvijestili i potakli da se drže što dalje od duhanskog dima. Ipak, u zadnje vrijeme pojavile su se novi trendovi na tržištu u obliku duhanskih vrećica ili takozvani snus. Znači, to vam je duhan smrvljen i pakiran u vrećice slične vrećicama od čaja, međutim to je onako manje, tako da se može staviti između gornje usne i desnih. Na taj način i konzumiraju i na taj način duhan, odnosno nikotin, dolazi puno brže u krv, a samim time i do mozga. Snus se pojavio unazad godinu dana, a zbog vrlo visoke koncentracije duhana posebno je opasan kod mladih kojima je tijelo još u razvoju. Smatram da je to vrlo opasan trend zbog toga jer su to spadaju bezdimne proizvode i roditelji vrlo često neće primijetiti da su im djeca tako nešto konzumirala. Isto imaju kao i e-cigarete različite okuse jer im je cilj naravno privući mlade ljude. I tako da mislim da je to nešto čemu bi trebali obratiti pažnju. A statistika pokazuje kako, u slučaju da mladi s pušenjem krenu u dobi ranijoj od 15 godina, najčešće će im ta navika ostati trajno.